Ljudi, kriza je ozbiljna kriza. U krizama nemojte lagati. Govorite istinu. Imajte svoj krizni plan, imajte svoj krizni tim. A sve ostalo o kriznom komuniciranju saznajte na našem seminaru. Najprije ćemo nastojati razbiti nekoliko mitova o kriznom komuniciranju, odnosno reći šta ono jest, a šta ono stvarno nije. Potom ćemo ući u same sadržaje kriza, kako nastaju i koji su glavni izazovi u krizama. Nakon toga ćemo govoriti o tome kako se u krizama treba ponašati i koji su glavni zadaci u upravljanju tim krizama. Smjernice u rješavanju krize, što znači što komunicirati i na koji način. Definiranje cilja, kreiranje poruka, to je sve ono čime ćemo se također danas baviti. Sve to da bismo došli do onoga ključnog elementa, a to je plan za krizno komuniciranje. Šta sve odraditi da bismo bili spremni da nas kriza ne dočeka nespremne. I na kraju ćemo se malo pozabaviti kriznim komuniciranjem na online, odnosno društvenim mrežama.